Vrlo često kad odlazim nekome u posjet, nosim sa sobom neku biljku. To je nekako moj običaj. Naravno da to ne mora uvijek biti neka velika i skupa biljka. Može biti nešto jednostavno i slatko, kao što je, na primjer, običan mali jaglac. Nekako cvijeće je oduvijek bilo povezano sa našim osjećajima, a pogotovo kada su dani sivi, tmurni i hladni, kao što su ovi zimski dani, kada iščekujemo proljeće. I onda nas malo šareno cvijeće posebno veseli, kao da popunjava tu neku prazninu dok ne dočekamo napokon da krene i proljeće. U prirodi su jaglaci uglavnom žute boje, to je Primula vulgaris. Međutim, kako se jako lako križaju, prigrlili su ih i uzgajivači i cvjećari, tako da danas poznajemo doslovno stotine različitih kultivara i varijeteta. I doslovno ne znate koji je od njih ljepši. U vrtnim centrima obično ćete naići na dvije vrste jaglaca. Jedna vrsta, to je ova ispred mene, zove se Primula acaulis i ima kratke, kompaktne, zbijene cvjetove i listove koji svojim izgledom pomalo podsjećaju na kelj. Druga vrsta je Primula opconica. Ona ima nešto izduženije cvjetne stapke i krupnije, okruglastije listove. Obje vrste zapravo su primarno vrtne biljke, ali možemo ih pod određenim uvjetima držati i u kući, dakle u sobama, ali samo na nekim hladnim dijelovima, najbolje možda u sjeverni prozor, dakle na onom mjestu gdje držimo i ciklame. No, ipak morate znati da će na višoj temperaturi cvatnja jaglaca trajati nešto kraće, maksimalno 4 tjedna. Naprotiv, ako ih posadimo u vrt, onda možemo očekivati da cvatnja traje i do 7 tjedana. Što se tiče zalijevanja, morate znati da jaglaci vole vodu, dakle supstrat uvijek mora biti vlažan, ali opet ne smijete pogriješiti i biljku zalijevati u sredinu, dakle u onaj dio koji nazivamo kruna biljke. Već jednostavno podignite listove i pažljivo zalijevajte sa strane. I zbog toga mi se čini da su zapravo za tu svrhu najpraktičnije ovakve kantice za zalijevanje koje imaju ovaj tanki, uski dio, tako da možete biti dosta precizni. U slučaju da pretjerate sa količinom vode, onda se možete zapravo osigurati tako da na dno ukrasne posude uvijek stavite jedan sloj drenaže, neke kamenčiće ili glinene kuglice. A onda kad cvatnja završi, možete biljku presaditi i u vrt i očekivati cvatnju ponovno i sljedeće godine. No, tu morate znati da ta cvatnja neće uvijek biti tako bujna i bogata kao prve godine. Pa ipak bolje i to nego biljku shvatiti kao nešto sezonsko i baciti u kompost. Iako volim vidjeti jaglace u prirodi, oni nekako nagovješćuju dolazak proljeća. Kad razmišljam o vrtnom prostoru, ipak mislim da je jaglac premalena biljka da bi ju zapravo doživjeli onako kako treba. I zbog toga mislim da je bolje rješenje, ako ih planirate uzgajati u vrtu, da odaberete neku lijepu posudu kao što je ova i onda da tu posudu smjestite na neko vidljivo mjesto, možda čak i na neko povišeno mjesto gdje će biti ipak bliže pogledu, bliže očima. Jer na taj način zapravo doista možemo uživati u ljepoti tih cvjetova, a ne da ih tražimo negdje po vrtu gdje su nisko. Naravno, pri tom uređenju pazite na boje. Ako volite tople boje, žutu, narančastu, crvenu, onda je možda bolje da takve boje idu zajedno. A ako ste skloni recimo ovakvom rješenju, dakle to su neke boje ljubičaste, roza, lila, kao što je ovdje kombinacija, onda je bolje možda njih iskombinirati zajedno. Uz naravno obaveznu popunu, to je klasični bršljan koji odgovara čak i tim uvjetima koje vole i jaglaci, dakle malo više vlage i neko hladno, polusjenovito mjesto.
Iako ovo jedan relativno jednostavan vrtlarski posao, ipak je lijepo, barem na trenutak, staviti ruke u zemlju, možda malo zaprljati prste i osjetiti isto ono veselje koje nas obuzima na početku proljeća kad kreće prava vrtlarska sezona. A do tada, naravno, imamo priliku uživati u nekim lijepim, jednostavnim cvjetovima kao što su ovi jaglaci koji će cvjetati još najmanje mjesec dana.